9 od 10 ljudi u svijetu udiše zagađeni zrak, tvrde novi podaci Svjetske zdravstvene organizacije. Od ukupne svjetske populacije neki 92% ljudi živi u mjestima u kojima zagađenost zraka dosta prelazi dopuštene granice koje savjetuje WHO, te doprinosi karcinomu pluća, bolesti srca kao i srčanim i moždanim udarima. Najveći problemi su zabilježeni u regijama Jugoistočne Azije i Zapadnog Pacifika sa gotovo 2 od ukupno 3 smrtna slučaja izazvana zagađenošću zraka. Otprilike 3 miliona ljudi umre svake godine zbog komplikacija nastalih udisanjem zagađenog zraka. Kada zagađenosti vanjskog zraka dodamo i zagađenost zraka u zatvorenim prostorima uzrokovanu paljenjem drva i uglja, kao i kuhinskim isparavanjima, odgovorna je za 1 od 9 smrti širom svijeta. Podaci govore kako Turkmenistan ima najveću stopu smrtnosti uzrokovanu unutrašnjim i vanjskim zagađenjem, dok iza njega ostale 4 pozicije pripadaju Tadžikistanu, Uzbekistanu, Afganistanu i Egiptu. Situacija se u bogatim državama popravlja, dok u siromašnim postaje sve gora, kazao je dr. Carlos Dor iz Svjetske zdravstvene organizacije WHO. Dodaju kako je Europa u gorem stanju od, na primjer, Sjeverne Amerike, s obzirom na to da se stari kontinent mnogo više oslanja na upotrebu dizel goriva, ima veću populaciju životinja koje stvaraju metan i amonijak. Najgore stanje u Europi je u Ukrajini, dok se Bosna i Hercegovina nalazi na 5. mjestu po broju smrtnih slučajeva povezani sa zagađenjem zraka. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, približno 90 smrtnih slučajeva je u Bosni i Hercegovini na 100.000 stanovnika uzrokovano zagađenim zrakom, a na interaktivnoj mapi najugroženiji su stanovnici Sarajeva i Tuzle. Na 6. mjestu zemalja u kojima je najveća stopa smrtnosti povezana sa zagađenjem zraka nalazi se Kina, relativno bogata zemlja, ali zemlja čiji su gradovi izmučeni zagađenim zrakom za koje su zaslužne fabrike. Svjetska zdravstvena organizacija naglašava kako bi korištenje održivog transporta, bolje manevrisanje otpadom, kao i obnovljivom energijom moglo smanjiti zagađenost, kao i njen štetan utjecaj na zdravlje i živote ljudi.